U današnjim čitanjima susrećemo dva stanja u kojima se čovjek nalazi ili može naći. Jedno stanje jest slava. Svatko želi biti u dobru. Da mu je lijepo, bez problema, život bez poteškoća, bez nevolja. I mi uglavnom zamišljamo takav život. Da nam se ništa teško u životu ne dogodi, ni bolest, ni žalost, ni neka druga nevolja. Najradije bismo život proživjeli upravo na takav način. I s druge strane imamo iskustvo križa, patnje, muke i smrti. I to je sastavnica života. Često možemo čuti kako se kaže nemoj o tom govoriti, nemoj o tom pričati. Ako je riječ o nekim teškim temama ili znamo kazati nemoj pred djecom o tom pričati, o smrti, jer ćeš i plašiti. Nemoj pričati o bolesti, jer oni su mali može to imati nekada i opravdanje ali ne uvijek isus kaže istina će vas osloboditi ne laž ne zataškavanje prešućivanje nego istina će vas osloboditi isus je svoje učenike pripremao za događaje koji se imaju zbiti kada je sa svojim učenicima kod cezare, u Cezareji Filipovoj bio, onda ih je pitao što ljudi govore tko sam ja. I nakon ispovjedi Petrove, ti si Krist pomazanik, sin Boga živoga, Isus im onda govori onomu što će se dogoditi, kako će ga poniziti, mučiti, ubiti. A Petar veli, Ma, Bože, sačuvaj da bi se tebi to dogodilo. Evo nama ili nekom od nas, ali tebi ne. E onda mu Isus odgovara, odlazi od mene sotono. Nije ti na pameti ono što je Božje, nego što je ljudsko. U današnjem evanđelju imamo upravo ovo iskustvo slave na brdu, kao što veli se ovdje, na goru ih povede, na goru visoku Petra, Jakova i Ivana i tu se preobrazi. Pokaza se u svojoj slavi, u onom božanstvu, haljine svijetle, lice svijetli, sve je svečano, sve je lijepo, milina. Ovo viđenje bilo je tako snažno, da je Petar odmah rekao gospodine dobro nam je ovdje biti i želio bih ostati ovdje. To iskustvo slave jest ono što će se dogoditi na ovomu brdu, na gori visokoj, ali isto tako na jednoj drugoj gori, na jednom drugom brdu, kalvariji, Dogodit će se ono poniženje, dogodit će se ona muka, evo što smo sad kroz put Križa proživljavali. I to je stvarnost života i to je sastavni dio puta. I Isus kad se spuštaju iz gore, kad silaze veli njima trojici, nikomu ne kazujte viđenje dok sin čovječi od mrtvih ne uskrsne. I ovdje Isus navješta svoju smrt, ali i uskrsnuće. Braće i sestre, stara jedna latinska izreka kaže preko trnja do zvijezda. Slava dolazi na kraju, ne na početku na kraju našega puta koji je i trnovit i težak i zahtjevan i mučan i bolan koji uključuje i smrt i umiranje i muku i patnju sve je to uključeno ali slava dolazi na kraju možda trenuci iskustva te slave prisutni su i u našemu životu ponekada ali ona puna slava puna proslava dolazi na kraju to je obećanje dato to je ono što imamo u ovim riječima koje iz oblaka su učenici čuli ovo je sin moj ljubljeni u njemu mi sva milina slušajte ga i slušajte ga i nasljedujte ga i slušajte ga i slijedite ga, i slušajte i ostanite uz njega. Učenic će imati uskoro ono iskustvo patnje i bol Isove, kada će zatamniti njihov pogled, kada će njihova srca zbunjena biti, kada će se pogubiti, kada neće znati što i kako, kuda i kamo dalje, svatko na svoju stranu ode. U prvom čitanju kojega smo slušali imamo Abrama, čovjeka zrele dobi, čovjeka u naponu snage, čovjeka koji ima svoj život već oblikovan. I glas mu Božji govori, Abrame, zaputi se kamo te šaljem u nepoznato, u novo iskustvo. Ostavi ovo do sada, ostavi i ovo sada. Hajde, kamo te ja budem vodio. I bit ću ti blagoslov, i bit ćeš blagoslov. I učinit ću te velikim narodom. Abram povjerova. Povjerova Božjem obećanju ostavlja sve ono što ima i sve one s kojima je živio i svoju zemlju ostavlja imanje i odlazi u nepoznato vjerujući božjem obećanju biće kušan biće iskušavan biće teških trenutaka ali ostaje vjeran božjem obećanju i Boga je nagradio velikim blagoslovima, velikim dobrom za sve ono što je povjerovao zbog svega onoga što je povjerovao. Braće i sestre, evo, to su iskustva koje je svatko od nas imao u svom životu. Želimo ono dobro. Želimo iskustvo slave. Želimo lijepo. Željeli bismo i život bez poteškoća, ali istina je da nema života bez križa. Istina je da naš život imat će svojih križeva, imat će svojih poteškoća, imat će svojih muka i patnja, neće ih manjkati, neće ih nedostajati ni u čijem životu. Ali... Zagledan budi onu slavu koja čeka, slavu obećanu. Zagledati se u uskrsnuće, kada Isus kaže od mrtvih kad uskrsne, onda će se tek neke stvari spoznati potpuno. Učenici su to isto iskusili. I nama je, braće i sestre, ići ovim putom. Sad smo prolazili kroz molitvu razmatranje iso put križa. Združimo uvijek svoje patnje, svoje križeve, svoje muke, poniženja, odbacivanja, udarce koje primamo sa Isusom koji je i puno više od svih nas pretrpio. Da bismo s njim u slavi bili, da bismo radovali se onomu uskrsu ne samo kalendarskom nego onomu stvarnom ne samo blagdanskom nego onomu svečanom vječnom uskrsu isplati se i muke podnijeti najveće za tu proslavu amen hvaljen isi Marija.